Dragi prijatelji Cliofesta, budući da nije moguće da se uživo sretnemo na 7. festivalu povijesti Cliofest, koji je bio ove godine planiran u terminu od 12. do 15. svibnja, pripremili smo za vas u tom istom terminu virtualni program u nadi da ćemo se uživo sresti na nastavku Cliofesta u jesen. Možete nas pratiti na našoj web stranici www.cliofest.org, na stranici Historiografija.hr i na Facebooku Cliofesta. Također, posjetite virtualni sajam knjiga. Naime, izdavači povijesne literature omogućili su u dogovoru s nama popuste na svoja izdanja preko internetskih narudžbi. Dakle, pratite nas na internetu i čitajte povijest.